Svijesti padalici stigao Kozbal. Moja sudbina je da postanem krotitelj duhova. Ako imaš Gospel, možeš pohađati Gospel akademiju. To je škola koja obučava krotitelje. Ovdje dolaze učenici iz cijelog svijeta u želji da postanu najbolji krotitelji. Imamo i dobre duhove koji su nam prijatelji. Pitam se kojeg ćemo duha danas upoznati? Najveći protivnici. Kao što znate, danas nam se pridružuju novi učenici. Nadam se da ćete se slagati.